sve građane koji će ovo gledati ili na televizijama, koji će slušati putem radija, koji će ovo gledati na društvenim mrežama. Želim da se vrate ono razdoblje kada im je bilo zabranjeno ići županije u županiju, kada je bilo zabranjeno javno okupljanje, kada su mnoge slobode, mnoga prava bila uskraćena. Tada smo bili jedini glas razuma u Hrvatskom saboru, u hrvatskoj javnosti, a napadalo nas se žestoko da smo mi ti koji smo zagovaratelji širenja virusa, da mi želimo ubijati ljude. Nismo bili samo napadani od strane stožera, od strane vladajućih, od strane premijera Plenkovića. Sjetite se napada Peđe Grbina na naše zastupnike u Hrvatskom saboru. Sjetite se napada Milorada Pupovca, sjetite se napada Anke Mrak-Tarita, što su sada ovi koji su u rijekama pravde. Sjetite se napada ovih iz Možemo, oni su bili još najžešći u tim zahtjevima da se cijepi sve što hoda, pa i male bebe, iako znamo da za to nije bilo nikakve potrebe, kao ni za COVID potvrdama, to je Nino dobro objasnio. Ja želim samo da se vratite u to vrijeme i da razmislite što će biti sutra ako dođe nekakva nova ovakva ugroza, ko će biti ponovno na strani razuma? Hoće li to biti ovi koji su u vrijeme ove krize podlegli tom službenom narativu ili oni koji su bili uz vas na vašoj strani u to vrijeme? Kao kandidat za premijera, ponovit ću ovo što je Nino rekao, najavljujem dakle kao jedan od prvih poteza osnivanje istražnog povjerenstva koje će istražiti ovu mega pljačku koja se dogodila za vrijeme epidemije koronavirusa, ali želim svim hrvatskim građanima, a mnogo ih je, poručiti ovo. Po uzoru na Sloveniju donijet ćemo zakon kojim će svi ovi prekršaji koji su ljudi dobili jer se nisu pridržavali tih takozvanih mjera, dakle biti u potpunosti izbrisani, postupci će biti obustavljeni, a novčane kazne koje su ljudi morali platiti ili koje im prijete da će ih morati platiti, dakle bit će plaćene iz državnog proračuna. Istu stvar je napravila nova slovenska vlada u Sloveniji, to će biti napravljeno u Hrvatskoj, time smo prva politička opcija koja hrvatskim građanima to obećava nakon izbora. Dakle, donošenje zakona gdje će se ljudima, zbog toga što su kršili nerazumne mjere koje su ugrožavale njihova ljudska prava i slobode, dakle, ti prekršaji će biti u potpunosti izbrisani.